Evo, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam i na početku mogu samo izraziti zadovoljstvo što je Šibenik, što je Hrvatska domaćin ovako renomiranog skupa. Ljudi koji su završili iz cijelog svijeta program FBI-a, među njima su naravno i naši polaznici, do sad ih je 12 završilo FBI training program, 9 tih ljudi su još uvijek u sastavu policije, sastavu ministarstva unutarnjih poslova i to na neki od njih na vrlo odgovornim pozicijama. Ovo je današnji događaj, kao što ste i sami mogli vidjeti, je zapravo priznanje Hrvatskoj, priznanje različnih odnosa, kontakata koje imamo sa američkom administracijom. U ovom mandatu smo zapravo obišli u nekoliko navrata sve ove institucije od FBI-a, Ministarstva domovinske sigurnosti, State Departmenta i ne samo da smo imali kvalitetne sastanke, već i dogovore, ali i sporazume koje smo potpisali, koje su suradnju između hrvatskog sigurnosnog sektora i naših kolega u Americi zacijelo digle na jednu višu razinu. Unatoč činjenici da nije bilo moguće u zadnjih godinu i pol dana imati fizičke kontakte, osim evo tek nedavno, mi smo ostali u vezi koristeći suvremenu tehnologiju. Možemo reći da su naši sigurnosni sustavi u toj mjeri danas kompatibilni i koordinirani, da jednostavno na dnevnoj bazi će se osjetiti kvaliteta te suradnje kako za građane Sjedinjenih Država, tako i za građane Republike Hrvatske. Inače, 46 nacija njihovih policijskih dužnosnika je ovdje zastupljeno i sigurno je da je ovo jedna izuzetna prilika da se o svim pitanjima koja su u ovom trenutku aktualna za međunarodnu sigurnost raspravi prije svega sa stručne strane, da se razmijene iskustva i da svako iz Šibenika ode sa jednim novim znanjem, novim spoznajama koje može implementirati u svojoj svakodnevnoj praksi. Smo danas i zbog rada koji je pred policijskim službenicima 96 zemalja, među njima je Hrvatske i Sjedinjenim Državama, u sljedećih 3 do 4 dana. To govorio, ako ste primijetili, što sam po ovim tematskim cijelinama o kojima će se razgovarati, ovo je konkretno bilo posvećeno međunarodnom terorizmu. Znamo da je Hrvatska po našim procjenama ne postoji u ovom trenutku, nije detektirana neka izravna prijetnja, međutim ona se nikad ne može isključiti. Zbog toga je upravo bitno da koristimo sve ona iskustva koje su druge zemlje nadogradile kad je u pitanju borba protiv terorizma. Ja sam rekao, kad govorimo o tim kadrovima iz Europe i svijeta, ovi naši su vjerojatno vidjeli da se nešto tamo događa, pa su i oni požurili nešto organizirati. Mogu samo pretpostaviti u nekim drugim europskim gradovima, ovi koji su jučer takvi prosvjedovali u Hrvatskoj su vjerojatno nakon toga barem dio njih otišli u kafiće i restorane i vjerojatno bili ljuti zbog toga što su prosvjedovali, a za pravog razloga nisu imali. Pa o tome zapravo govorimo svakodnevno. Dakle, nama je trend porasta, ne samo u Hrvatskoj, nego i u većem dijelu Europe. Neke zemlje se jače zatvaraju, neke koje su bolje procijepljene su se odlučile otvoriti, međutim sve su uz to otvaranje uputile poruku da ukoliko dođe do povećanja brojeva da će se opet vratiti u raniju fazu, a to je faza za to. Mi radimo sve tako da pratimo situaciju dnevno, da jednostavno izbjegnemo naglo otvaranja pa onda zatvaranja, jer mislim da to najviše ljude
frustrira. U ovom trenutku mi ne predviđamo neko pooštravanje mjera, ali ni daljnju liberalizaciju. Ne treba puno argumentacije da vi možete imati, recimo, na nekom mjestu čak i više ljudi nego što ih je u noćnom klubu, primjerice na rovnim utakmicama gdje se koriste covid potvrde, ali ljudi se ne ponašaju svuda na isti način. Ovamo imaju nekakav raspored sjedenja, personalizirane ulaznice, a ovo drugo je znamo nešto što je teško kontrolirati. Mi smo, također treba podsjetiti, cijelo ljeto još uvijek je na snazi potreba da noćni klubovi koji su organizirali rad na otvorenom plus ove potvrde i druge mjere mogu raditi. Što se tiče konkretnog rada policije, to ćete pitati policijske službenike, tu vam je i dobar ravnatelj i drugi, ja stvarno ne znam. Ne znam da li se tu išta poduzelo, ali sam siguran prema svemu onome što sam čuo da su svi u tom lancu postupanja postupili ispravno. Kolegama u drugoj sobi u ravnateljstvu policije. Dakle, to je jedan ogroman posao koji je napravljen. Više puta smo rekli koji su to sve sporazumi trebali biti potpisani, ne samo potpisani, već implementirani. Od toga da smo uspjeli za godinu dana sklopiti sporazum sa svim zračnim kompanijama koje putuju u Hrvatsku i sa njima uspostaviti isto takvu vezu razmjene putnika u zračnom prometu, što je također jedan od važnijih detalja.